Ivica i Marica. Jednom davno živjeli su brat i sestra, Ivica i Marica, u malenom selu na rubu guste šume. Njihov otac bio je siromašan drvosječa, a maćeha vrlo stroga i zla žena. Jednoga dana zavladila je velika glad i obitelj više nije imala dovoljno hrane ni za sebe. Jedne večeri, dok su Ivica i Marica ležali u krevetu, čuli su maćehu kako šapuće ocu: "Nemamo dovoljno hrane ni za nas, a kamoli za njih dvoje. Moramo ih ostaviti u šumi, da se spase barem naši životi." Otac je bio slomljen, ali nije imao hrabrosti suprotstaviti se ženi. Ivica, koji je bio vrlo domišljat, sve je čuo. Kad su svi zaspali, tiho je izašao iz kuće i u džepove nakupio bijele kamenčiće iz dvorišta. Sljedećeg jutra maćeha je povela Ivicu i Maricu u šumu pod izlikom da idu sjeći drva. Dok su hodali, Ivica je krišom ispuštao kamenčiće kako bi obilježio put natrag. Kad su ih ostavili same, govoreći da će se vratiti po njih, Ivica i Marica su lako pronašli put kući prateći kamenčiće. No maćeha nije odustajala. Sljedeće noći zaključala je vrata kuće kako Ivica ne bi mogao izaći. Umjesto kamenčića, Ivica je ovaj put uzeo komadiće kruha i njima označavao put. Međutim, ptice su pojele sve mrvice i djeca su se izgubila. Dok su lutali šumom, naišli su na čudesnu kuću. Bila je napravljena od slatkiša. Zidovi su bili od medenjaka, prozori od šećera, a krov posut šarenim bombonima. Gladni i umorni, Ivica i Marica počeli su grickati kuću. Odjednom su se vrata širom otvorila, a na pragu se pojavila starica. "O, draga djeco, uđite unutra," rekla je ljubazno. "Imam još više slatkiša unutra." Ali starica nije bila obična baka, bila je zla vještica. Kad su ušli unutra, uhvatila je Ivicu i zaključala ga u kavez. "Ti ćeš biti moj ručak," nasmijala se zlobno, a Marici naredila da ga hrani kako bi se udebljao. Svaki dan vještica je provjeravala Ivičine ruke kako bi vidjela je li spreman za pečenje. No Ivica je bio pametan. Umjesto svoje ruke pružao je tanki štapić jer je vještica bila slijepa i nije mogla vidjeti. Jednog dana izgubila je strpljenje. "Dosta čekanja, Marice, upali peć." Marica je znala da mora nešto smisliti. Pretvarala se da ne zna kako se peć pali. "Dođi ti i pokaži mi kako," rekla je. Vještica, nestrpljiva i ljuta, sagnula se kako bi Marici pokazala, a Marica ju je snažno gurnula u peć i zatvorila vrata. Vještica je bila uništena. Ivica i Marica oslobodili su se, uzeli blago iz vještičine kuće i krenuli kući. Na putu su naišli na oca koji ih je očajnički tražio. Maćeha je u međuvremenu nestala, a Ivica, Marica i njihov otac živjeli su sretno i bogato do kraja života. Čiča miča, gotova je priča.